James Allen, 19. studenoga. Dakle, zar ne postoji nepravda u svemiru? Nepravda postoji i ne postoji. Ovisi o našem životu i stanju svijesti iz kojeg promatramo svijet i o njemu prosuđujemo. Čovjek koji živi u svojim strastima svugdje vidi nepravdu. Čovjek koji je svladao svoje strasti u svim dijelovima ljudskog života vidi djelovanje pravde. Nepravda je konfuzav, grozičav san strasti i prilično je stvaran onima koji ga sanjaju. Pravda je nepromjenjiva stvarnost života i savršeno je vidljiva onima koji su se probudili iz bolne noćne more sepstva. Kao što u prirodnom svijetu priroda ne trpi prazan prostor, tako u duhovnom svijetu ne postoji disharmonija. Božanski poredak ne možemo ugledati sve dok ne transcendiramo strasti i sebe.